Dobar dan svima i hvala vam što ste došli na moju konferenciju u ime kluba Mosta za medije. Danas ću progovoriti o Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji. Kao saborski zastupnik u ime kluba Mosta predao sam Hrvatskom saboru prijedlog deklaracije o očuvanju suvereniteta nad hrvatskim zdravstvom i odbijanju svakog sporazuma sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom kojim bi se narušio suverenitet Republike Hrvatske, grubo povrijedila temeljna prava građana i kojim sporazumom bi se dovelo ugrozu zdravlje naroda. Cijelu deklaraciju na nekoliko stranica imate na službenim stranicama Hrvatskog sabora. U vremenu dok belgijski sudac istražuje Ursulu von der Leyen radi moguće korupcije oko nabavke mRNA cjepiva u vrijednosti od 40 milijardi eura, u vremenu tolikih nejasnoća važno je da kao narodni zastupnik u skladu sa svojim mogućnostima činimo ono što treba za očuvanje demokracije i slobode u Republici Hrvatskoj. Ne znam koliko je javnost upoznata s time da zbog utjecaja privatnog novca na Svjetsku zdravstvenu organizaciju, korupcija u Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji je najveća prijetnja javnom zdravlju u svijetu našeg vremena. Svjetska zdravstvena organizacija godišnje troši otprilike između 6 i 7 milijardi dolara. Zanimljivo da samo malo više od oko 900 milijuna dolara dolazi od država članica, a sav ostali ogroman novac direktno dolazi od financiranja privatnih osoba. I s time unutar Svjetske zdravstvene organizacije se događa korupcija, nepotizam, pogodovanje određenim interesnim skupinama. Ideju Svjetske zdravstvene neki naši liječnici još uvijek brane, jer načela kao takva nisu bila tako loša. Ali novac, gramzivost, korupcija, netransparentnost uništila je struku i pozitivne inicijative. Velika Britanija je prva odbila potpisati ugovor sa Svjetskom zdravstvenom. U Americi 49 senatora, republikanaca, 22 državna tužitelja potpisala su pismo imenom i prezimenom i traže od američkog predsjednika da SAD ne potpiše ovaj štetan ugovor. Nedopustivo je predati svoj suverenitet i odlučivanje o zdravlju građana, slobodama, temeljnim građanskim pravima bilo kojoj organizaciji, a napose ne nekoj globalističkoj organizaciji kao što je Svjetska zdravstvena. Dakle, Svjetska zdravstvena je imala izrazito loše politike oko pandemije. Zagovarali su lockdown. Pokazalo se da su s time sve pogriješili, sve fulali. Zatvaranje svega. Cijepljenje ne ljudi iznad 70 godina ili ljudi koji su teško bolesti, nego cijepljenje zdravih osoba, sportaša, djece, mladih, čak i trudnica. I tu su posve falili. Nijekali su prirodni imunitet. Dakle, sudjelovali su u širenju laži oko efektivnosti mRNA eksperimenta. Lagali su oko širenja virusa cijepljenih. Sve dok CEO Pfizera u Briselu nije na svjedočenju rekao da nikada nisu rađena ta testiranja koliko cijepljeni prenose ili ne prenose virus. Dakle, pogodovali su moćnoj farmaceutskoj industriji i odbijaju naravno snositi bilo kakvu odgovornost za bilo što. Što imamo kao rezultat preporuka Svjetske zdravstvene? Ogroman broj porasta suicida i mentalnih oboljenja kod mladih. Naši mladi nikada nisu bili psihički bolesniji nego što su danas. Obrazovanje nam je srozano na najniže razine. Zašto? Pa lockdown, zatvaranje, online nastava. Ogroman broj porasta tumora i ostalih bolesti. I znate da smo po pretilosti, nažalost, na prvom mjestu u Europskoj uniji. Dakle, radi svega navedenoga, odlučio sam Hrvatskom saboru uputiti deklaraciju koju mi kao narodni zastupnici u Hrvatskom saboru odbijamo potpisivanje ovog ugovora sada i bilo kada u budućnosti. Hrvatska se može savjetovati sa svima na razini svijeta i to je važno i to je dobro da razgovaramo sa svima. Ali odluke o zdravlju, o slobodi hrvatskih građana može donositi jedino Hrvatski sabor i nitko drugi. I vlada je dakle tu da sluša Hrvatski sabor, a ne neka, ne znam, da bi slušali neku globalističku korumpiranu organizaciju. Dakle, svijet bi prošao puno bolje bez ovih međunarodnih organizacija, čija je prvotna misija poput zdravlja teško narušena, radi financijske dobiti nekolicine.
Što se tiče Svjetske zdravstvene organizacije, mnogi stručnjaci misle da bi naše zdravlje bilo puno bolje bez njih. I na kraju ne mogu a ne osvrnuti se na kolege iz Domovinskog pokreta. Evo ovdje tu imam, gledao sam baš njihove potpise. Dakle, prošle godine kolege iz Domovinskog pokreta, kolega Bartulica, kolega Čipe, potpisali su nam naš zahtjev za istražno povjerenstvo za COVID i da vidimo koje sve teškoće su se tu događale, korupcija, nepotizam, da pratimo tok novca i da vidimo koje su tu sve bile igre. Kolege iz Domovinskog pokreta su nam to potpisali i podržali su nas i rekli su bravo ono kolege, idemo u tu priču. Kolega Bartulica je jasno i nedvosmisleno rekao da neće dati podršku Andreju Plenkoviću za novog šefa vlade ako ne bude osnivanje istražnog povjerenstva. No, nažalost, kod nekih obećanje služi da se ludi raduju. A kod odgovornih političara to ne bi trebalo biti tako. A ako nešto obećate i date riječ, onda treba tu riječ izvršiti. I zato stvarno izražavam žalost da je kolega Bartulica se utišao i da je zaboravio na sve ono što je obećavao i ono što je tražio, dakle, od novog predsjednika, starog novog predsjednika vlade Andreja Plenkovića. I u toj borbi protiv stvarno moćnih tih ljudi i organizacija globalističkih elita na razini svijeta ipak treba malo veća doza hrabrosti. Evo, toliko od mene, a sad sam otvoren za vaša pitanja.